Večeras ćemo vidjeti ciklus fotografija koji se zove Slijep kroz život. Radi se o umjetničkim crno-bijelim fotografijama. Oko 20 fotografija se nalazi i to je jedan dio cijelog jednog projekta. Cjelokupni projekt je već 2011. nastao baš ovim fotografijama gdje je u stvari počela ideja realizacije performansa, videofilma i ovog ciklusa fotografija. Večeras ćemo vidjeti u postavi jedan ciklus fotografija i još jedan ciklus također vezan uz istu temu koji će biti projekciran na zid. Performans i videofilm nekom drugom prilikom. Eto, to je sada, toliko mogu reći za sada. Pa u prvom smislu ili u prvom značenju to je asocijativno slijepilo, bijelo slijepilo koje se veže na stvar, neki moto koji se, evo, mene prati već tih godinu i pol dana, to je gledam, a ne vidim, slušam, a ne čujem, osjetim, to jest ne osjetim. Nedovoljan angažman, nedovoljna i zainteresiranost za društvena zbivanja i tako dalje. Dosta široka tema koja jednostavno nas kači sada baš u ovom tranzicijskom vremenu. Ovaj tip rada ima veliku naznaku na postprodukciji. Da, baš cijeli ovaj ciklus, ne samo ovaj, više tih ciklusa, radim na računalu putem manipulacije, to jest kompozicije, montaže i tako dalje, fotografije. Pa daljnji koraci su proširiti performans, to jest napraviti možda drugi koji bi se spajao sa prvim, i možda cjelokupna jedna večernja predstava. Htjela bih najviše naglasiti, skrenuti pozornost na performativnost ove izložbe, dakle to što se govorilo, na njen izvedbeni karakter. Naravno da se svaka fotografija može gledati i zasebno, ali one su u svojoj prvobitnoj ulozi zamišljene kao cjelina. Svaka fotografija je isječak priče, te predstavlja epizodu u životu čovjeka koji je uronjen, znači uronjenog u svakodnevnicu i u rutinu, jel? Najčešće on nije niti svjestan svoje sposobnosti da nešto učini, jel, po tom pitanju, da stvori od sebe cjelovitu ličnost. I fotografije, dakle, svaka za sebe čine malo umjetničko djelo, međutim, gledane kao cjelina kroz priču, one preispituju i svjedoče o konzumerističkom društvu, svijetu, u kojem čovjek gubi svoju osobnost i svoje mjesto kao pojedinac. Hvala.